Dobro večer svima. Evo da se curi malo postavi. Sve vas skupa pozdravljam. Čak ima malo i treme koji svi ovi ovdje. Prirodno, normalno, puno advenata, puno događanja. Hercegovka, kako mene već poznato, evo par godina pratim ovaj događaj, što u programu, što medijski. Čak su me i mene gurili u vatru kao Hercegovca godine, pa je se to dogodilo, čini mi se, prošle godine. Tako je, s razlogom. Koji me poznate, ja ću se predstaviti kroz pjesmu. Znači, čuvam svoju tradiciju i ne dam svoju. Eto. I želim vam svima sve dobro. Prijatelji, jedna skupa u družbi smo osobna, sjedla. Gdje se rodio, mjesto gdje je odrasto, što je volio. Svako ima zavičaj, gdje se rodio, mjesto gdje je odrasto, što je volio. Hoćemo nadje probati. A ja, a šta imam? A šta imam? Šefa kriv mi uzeše, a tamo mi najdraže.